Uvečer 4. siječnja 1992. posljednji pripadnici okupatorske jugovojske napustili su svoje jako uporište na području Splita, ratnu luku Lora, jedan od najvećih simbola nekadašnje moći bivše Jugomornarice. Posljednji oficiri i vojnici iz Lore su isplovili trgovačkim brodovima Sveti Stefan i Alba, te vojnim transportnim brodom Po 91, kojim je prije nekoliko dana iz Bara, Visa i Lastova dovezeno 250 tona oružja i streljiva, koje je trebalo vratiti hrvatskoj teritorijalnoj obrani. Bio je to jedan od uvjeta iz ranije potpisanog sporazuma u Žitniću o iseljavanju i odlasku pripadnika Jugoslavenske armije iz Splita. Ostale obveze odnosile su se na razminiravanje vojarne u Žurnovnici i ratne luke Lora, te podmirivanje komunalnih dugova. Napuštanje Lore posljedica je poraza Jugoslavenske ratne mornarice sredinom studenog 1991. kada je general Kadijević zapovjedio napad na Split. Tom prilikom Jugomornaricu je dočekala neočekivana topovska vatra sa Šolte koja je oštetila razarač Split. Ratna flota bila je prisiljena povući se prema jugu, međutim tamo ih je dočekala još jača topnička vatra s Korčule i Pelješca. U pomoć je pristiglo i Jugoslavensko ratno zrakoplovstvo, ali uzalud. Na kraju su 2 manja broda potopljena, 8 ih je oštećeno, a srušena su i 3 borbena zrakoplova. Jugomornarica se morala povući prema Visu i Boki Kotorskoj. U rukama jugovojske ostala još samo ratna luka Lora, ali bez ratnih brodova, no i ona se uskoro morala evakuirati. Objekte u Lori preuzele su postrojbe Hrvatske ratne mornarice, koje su morale preuzeti i zadatak razminiravanja. Objekti u Lori bili su građevinski ispravni, no Mornarički elektronski zavod bio je u cijelosti opljačkan, a preostali vozni park uglavnom uništen. Sve što se moglo odnijeti odneseno je, a ono što je preostalo oštećeno je ili uništeno. Lora, nekada oličenje vojničke urednosti, postalo je ogromno smetlište. Pristanište u kojem su se vezivale podmornice, raketni čamci, topovnjače, torpedni i patrolni brodovi, jedrilice i školski brod Galeb bilo je pusto. Hrvatski barjak u Lori podignut je na svečanosti sljedećega dana.